U današnje vrijeme cijena kvadrata takvih stanova je preko 4000 eura, da netko to bescijenje prodaje i to najmoćniji plinski biznismen u Hrvatskoj, član uprave državne Hrvatske elektroprivrede. Apsolutno, dakle, da se krivo ne razumijemo, apsolutno, ako govorimo u današnjem vremenu, cijena od 1600 eura, svi vidimo da to nije u redu. Međutim, govorimo o činjenici, čini mi se da ne govorimo o ovoj godini, kad je stan prodan, čini mi se, 21. ili? Svejedno. Dobro, kolika je cijena bila, bitno je znati, ne mogu o tim detaljima, kažem, ukoliko znamo da je nešto išlo jako ispod cijene, definitivno je sumnjivo, treba ispitati. Ne usudim vam se reći, jer je cijena, nažalost, rapidno rasla posljednjih mjeseci i godina. Rapidno. Ne usudim se reći, nemam u glavi podatak koliko je cijena bila u Zagrebu u pojedinom kvartu 21. ili 22. ne znam uopće. Kažem, ukoliko je bila, apsolutno, dakle, da me ne shvatite, sve što iole miriše na korupciju, treba istražiti, treba procesuirati. I to ne samo putem riječi. Da se razumijem, to je stav Domovinskog pokreta. Nema... Nebitno o imenu, prezimenu, ponovit ću stav, poštujem u svaku hrvatsku tvrtku, svaki hrvatski OPG, međutim, svi su oni ispod interesa građana Republike Hrvatske i interesa Republike Hrvatske. Tako da, sa tim, bilo pitanju stan, plin ili neka farma, svima sam za pomoć i Domovinski pokret misli da sve trebamo maksimalno gurati da rade što bolje, da rade što više, da upošljavaju što više, međutim, ne po cijenu urušavanja hrvatskih interesa i pljačke ili bilo kakvih koruptivnih radnji na štetu svih nas.